ulaganje u gospodarstvo, poduzetništvo, inovacije, naravno digitalizacija, odnosno izgradnja širokopojasnog pristupa internetu, dakle završetak ulaganja u brži bolji internet, posebno u ruralnim područjima, energetska učinkovitost je ojačana u ovom segmentu, to je onaj dio zelene Europe u smjeru i mogućnosti sada za obnovljive izvore energije. Dakle, možemo financirati i izgradnju fotonaponskih ćelija, primjerice geotermalne izvore i nešto što nismo imali u 2020. Dodatno, ovdje je naglasak stavljen i na zdravstveni sustav, obrazovanje, cjeloživotno učenje, ono što je sačuvano od naših nacionalnih prioriteta, a također je novo, da ćemo imati mogućnost ulaganja i u dječje vrtiće, kao završetak reformi iz plana oporavka i otpornosti. Tu imamo čak i podatak od 96% djece koja bi po završetku ovih programa imala osigurano mjesto u dječjem vrtiću. Koliko? 96% djece. A kojeg programa? Ovog programa, znači do 2030. godine. Ja sad kažem, tu imate iscjepkano detalje, pa ja govorim onako općenito što vidim, vi ćete me uspjeti popraviti i popratiti u ovome. Dodatno, znači kad sam govorila o tih 6 prioriteta, evo sad su po svakom od prioritetu slajdova i vama to poslagano, ovo su najvažniji bili izdvojene aktivnosti. Prošla sam obnovljive izvore energije, solare, energetsku učinkovitost općenito i došli smo do ovoga jačanja zdravstvenog sustava, cjeloživotnog učenja, dakle i ulaganja u osnovne škole. Također znamo da ulaganje u dogradnju kapaciteta osnovnih škola nije bilo. Imamo započete aktivnosti isto u vidu reformskog paketa, plana oporavka i otpornosti, a onda za potpomognuta područja, znači nerazvijena područja Hrvatske, ćemo imati mogućnosti daljeg nastavka ulaganja u osnovnu školu.